momčad, jer to sad bilo s Lukom, s Mikem ili bilo kako drugačije, to mislim da uopće nije bitno. Naša želja je da odigramo pravu tu prvu utakmicu, da uđemo kako treba u ovo natjecanje i onda da dalje poradimo, da idemo pravim putem. Kolega Fabijano, nadam se da je noga bolja. Ivane, ne mogu protiv prvu, ali Ivane, nakon Francuske, Hrvatska ne samo da nije prošla grupu, nije nikad dobila tu prvu utakmicu. Smatraš da je to u ovom trenutku ta ključna utakmica za jednu dodatnu i motivaciju, samopouzdanje, bez obzira na to što ulazimo kao favoriti objektivno u susret s Nigerijom? Pa dobro, naravno da je jako bitno ući dobro u ovaj turnir. Naravno da će biti puno bolje ako dobijemo tu prvu utakmicu. Ali isto tako nije gotovo ako dobijemo tu prvu utakmicu, niti je gotovo ako izgubimo tu prvu utakmicu. Znamo da kasnije nas čekaju još dvije jako teške utakmice, tako da naravno naša želja je i moramo poraditi na tome da uđemo u tu utakmicu, da ih dobijemo, što je jasno. Ali kasnije, kažem, niti će sada biti to riješeno ili gotovo, nikako. Znamo da moramo biti maksimalno spremni, da su jedna opasna momčad koji imaju jako dobre igrače gore, koji nisu džabe prošli tako, rekao bi, jednostavno svoje kvalifikacije. Tako da moramo biti spremni, znamo da svi očekivaju od nas da budemo pravi, mi prvi. Tako da uvjeren sam da ćemo biti spremni i onda idemo do Nigerije. Pretpostavljam da nećete prilagođavati stil igre Nigeriji, nego da će Hrvatska biti ta koju će se nešto pitati više na terenu. To, kao što sam prije rekao kolegi, ja bih volio da i vi dalje poradite na tome, na taktici i svemu. Stvar je o tome što mi u svakoj utakmici želimo biti dominantni. U svakoj, kad smo igrali sada ove utakmice protiv možda najbolje reprezentacije protiv Brazila, mi želimo igrati svoje. Naravno da kasnije neke detalje moraš posebno pripaziti i znati o čemu se radi. A ostalo, ja mislim, mi smo uvijek bila takva reprezentacija koji igramo svoj nogomet, koji ne znamo, kako bi rekao, nešto posebno braniti se ili raditi sve na neki drugačiji način. Tako da poradit ćemo na svim detaljima. Izbornik i cijeli stožer su sve pripremili, sve snimali i bit ćemo spremni sigurno. Za tebe, nakon teške ozljede si se vratio, konkurencija je zaista nevjerovatno jaka sad u napadu na tim pozicijama. Kakav je osjećaj biti tu, očekuješ li i svoje minute na svjetskom prvenstvu? Pa drago mi je da sam tu nakon takve teške ozljede, iako sam bio već na jednom okupljanju nakon toga u Americi. Ništa, naravno da se nadam minutama, htio bi odigrati što je više moguće i najbitnije je tu da kad dobijem priliku da je dobro iskoristim i da pomognem ekipi. I mislim da je svima cilj biti u službi ekipe i da ostvarimo što bolje rezultat na ovom prvenstvu. Ivane, nedavno smo vidjeli tvoj intervju u Marki gdje si izjavio da ne znaš je li ovo tvoje posljednje veliko natjecanje. Jesi li rekao baš tako i ako jesi, je li to doista tako? Je li moguće da ovo bude tvoje posljednje veliko natjecanje? S obzirom da po godinama, tek ti je 30, ne bi trebalo biti tako. Hvala. Ne, stvar je o tome što prije svega stvarno sad ne volim ni pričati o tome, mislim da sad najbitnije naša reprezentacija, nije bitno što će raditi Ivan Raktić sad ili poslije ovog svjetskog prvenstva. Tu sam već 11 godina i stvarno jako puno smo toga svi zajedno prošli. I stvar je samo o tome što poslije ovog svjetskog prvenstva ću sjesti sa svojom obitelj, isto sa glavnim ljudima Saveza, da vidim što je najbolje i to je to, ali bez ikakve, kako bih rekao, neke nervoze ili bilo čega. Znam da u ovom trenutku moja privatna situacija uopće nije bitna. Oni su to dobro prenijeli, ja sam to tako rekao, jer ću vidjeti onda šta će biti i kako će biti, ali uvijek u smislu što je najbolje za našu reprezentaciju, a
a ne za mene osobno. Analizirat ćemo šta je najbolje i onda ću donijeti neku odluku. Ivane, za tebe, Luku, ovo je vjerojatno su najbolje, najzrelije godine da nešto napravite zajedno. Je li to onda čini pritisak ili još neku dodatnu motivaciju da ovo stvarno bude nešto za pamćenje? Pa ne, ja mislim prije svega čestitat Luki na uspjesima ove zadnji 3 godine, da tako osvoji svaka čast i sve je zasluženo. I stvarno mi je velika čast i drago mi je igrat s Lukom, da tu mislim imamo jednu zajedničku želju, što je on isto neki dan izjavio, je da napravimo nešto zajednički u reprezentaciji. Naravno, znamo isto tako da godine lete. Došao sam s 19 godina, sad imam 30, tako da vrijeme leti. Znamo da nema više previše vremena, a naša želja je uvijek u svakoj utakmici, u svakom treningu biti zajedno pravi, zato želimo raditi, zato želimo imati tu posebnu i dobru atmosferu. Na tome ćemo poraditi i uvjeren sam da na zalaganju i na svem tome neće faliti nimalo. Daćemo sve od sebe i ako je moguće da već sad bude jedan pravi zajednički rezultat i da ova reprezentacija ide tim putem koji mislim je zaslužila. Jedno pitanje nevezano za reprezentaciju, ali moram ga postaviti, vezano za tebi, Ivane, vezano za Španjolsku. Je li ti iznenadilo ovo što se dešava kod njih? Odgovaram. Ne odgovaram? Ako želiš. Naravno, mislim da je iznenadilo mene i sve nas. Ja mislim kad se vide reakcije i Španjolske, svi isto, i igrača i medija, i pogotovo predsjednika Saveza koji je rekao da 5 minuta prije te objave uopće nije ništa znao. Ja mislim isto tu reći svaka čast Realu i trener kako su to mogli zadržati do tada. I stvarno me iznenadilo, ali mislim na kraju krajeva to je njihova odluka. Isto kasnije jedino što sam poslao poruku Andresu, želio im da se što prije vrate u neku normalu, da ima neku mirnoću, jer to je uvijek isto najvažnije prije jednog tako bitnog turnira. Tako da se vrati tu neku normalu. Njima naravno želim sve najbolje, to je uz Hrvatsku i Švicarsku moja reprezentacija. Tako da uvjeren sam da i oni sigurno neće promijeniti radi toga da su u prva 2-3 favorita, imaju odličnu reprezentaciju i uvjeren sam da čak sa nekom ovakvom odlukom da su se još više približili, da će biti još teže igrati protiv njih. Marko, prije 2 godine si bio onako otkriće, nažalost samo 10 minuta i pitali su se poslije mnogi što bi bilo da je Marko Piazza ranije dobio priliku protiv Portugala. Sad su isto nekako zbog ove ozljede koju je već kolega Fabijana spominjao u drugom planu, ali se nadaš da bi opet moglo ovo biti prvenstvo u koje bi onako iz drugog plana mogao iskočiti Marko Piazza? Pa dobro, kao što sam već rekao, mislim da su manje bitne neke naše osobne želje i ambicije, više je bitno da mi ostvarimo dobar rezultat. Sad da li će to biti ja ili neko drugi koji će iskočiti ili iznenaditi, to je manje bitno, ali bitan je rezultat, ali naravno da bi mene bilo drago da to budem ja. Tako da vidjet ćemo, ja se nadam da ću ući u pravu formu i da ću pomoći ekipi i iskoristiti svaku priliku koju mi da izbornik. Sada kada je prošao skoro prvi tjedan prije puta na utakmicu, kakvi su dojmovi sveukupno i sa smještajem i sa kampom? Je li vam nešto nedostaje ili ste možda čak dobili nešto što još nikad niste imali? Izvolite, ismlađi. Pa ne, ja mogu reći da se smještajem sve u redu, isto tako i sa terenom ovdje i mislim da možemo biti mirni i zadovoljni i pripremati se za utakmice. Je, sve je dobro, ljudi stvarno čine sve da nam bude ugodno, tako zahvaliti isto ovom prilikom svima što su nam ovo ovako omogućili, a na nama je sada radimo, da iskoristimo sve ove mogućnosti koje zajedno imamo i to je najbitnije. Boris.
Čvrst blok i brzi protunapadi nameću se nekako, Marko, kao poželjan stil igre hrvatske reprezentacije. Ovdje vi ste jedan od aduta za takvu igru. Na koje mjesto možete dati zapravo vaš najveći doprinos? Je li to desno krilo? Ja se najugodnije osjećam na ljevom krilu, ali ako izbornik odluči da će to biti desno krilo ili lijevo ili špica, nije bitno, da ću sve od sebe da odigram što bolje i nadam se da ću u svojim igrama pomoći ekipi, kako sam već rekao. To je to. Hvala Ivanu i Marku, Hvala. hvala vama. Vidimo se u Kalini.